desina torta sastoj kole. 4 jajeta 20 kašika šećera 26 kašika brašna 2 kašike ulja 26 kašika mleka 2 kesice praška za pecivo 2 kašike kakao fil. 900 ml mleka, 150 g šećera, 3 kesice pudinga, od čokolade 100 g šlag krema, od čokolade 200 g margarina, 200 g mlevenih flešnika, ostalo. 200 g šlaga 100 g čokolade priprema izmutiti 2 jaja sa 10 kašika šećera dok ne pobeli. Dodati 1 kašiku ulja i 13 kašika mleka. U jednu posudu pomešati 13 kašika brašna, 1 kesicu praska za pecivo i 1 kašiku kakaoa. Okruglu tepsiju prečnika 26 cm obložiti papirom za pečenje pa sipati smesu. Staviti da se peče oko 15 minuta na 180 stepeni. Na isti način napraviti još jednu koru. Kad se ohlade, preseći svaku horizontalno, da se dobiju 4 kore. Odvojiti 200 ml mleka da se razmuti puding, a ostatak staviti sa šećerom da se kuva. Ukuvati puding i na kraju umešati mleveni lešnik. Ostaviti da se ohladi. Za to vrijeme izmutiti šlak krem. Ohladen puding sjediniti sa omekšalim margarinom i na kraju umesati izmućen šlak krem. Sve lepo sjediniti, filovati kore, svaku koru prefilovanja preliti sa 2-3 kašičice mleka. Zavrsiti tortu filom, istopiti čokoladu pa preliti preko torte i ostaviti da se stegne. Za to vrijeme izmutiti šlak pa premazati celu tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.